Učenjem tevhida, polaganjem svijeća i odavanjem počasti, danas je u kampusu univerziteta obilježena godišnjica stradanja pripadnika 212. Bosanske oslobodilačke brigade. Pripadnici ove brigade svoj su život izgubili prilikom redovnog postrojavanja u tadašnjoj kasarni Husein Kapetan Gradaščević 20. marta 1995. godine. Jedna granata tada je ubila 21. a ranila više vojnika ove brigade. Uglavnom se radilo mladim ljudima, čak o ljudima koji su tu bili na obu koji su bili tu na boravku. Mi smo tad već bili stasala brigada, stasala armija i to su bili neki, ja da kažem, i prvi takve vrste događaj da se u kasarnama krenulo sa obukama, sa boravkom vojnika. I evo tog dana je došlo, bilo je postrojavanje, pala je granata i tako baš na mjesto tog postrojavanja gdje će doći do pogibije naših saboraca. I da se ne zaboravi, znači svi oni koji su srcem i svojim životima branili ovu državu i evo, ostalo je samo da ih se sjetimo i da obilježavamo taj dan kad je to bilo. Ovom obilježavanju prethodilo je čišćenje dijela kampusa gdje se nalazi spomen obilježje koje je sagrađeno prije 10 godina. Prije nekoliko dana sam pokrenuo inicijativu Skupštine Tuzlanskog kantona da se u budžetu planiraju sredstva za izgradnju novog spomen obilježja koje će biti opet u zoni, odnosno u lokaciji kampusa, ali na jednom drugom mjestu i bit će u jednom statički boljem i čvršćem izdanju. Na spomen obilježju očita su oštećenja koja se teško mogu sanirati. Članovi udruženja 212. Bosansko-oslobodilačke brigade i stanovnici Tuzlanske mjesne zajednice Brčanska Malta poručuju kako će uraditi sve kako bi žrtve dobile zasluženu počast.